A reci mi, uh, zaboravila sam te to a to smo pričali odmah čim si došao. Ti si upravo završio post. Da. Jel ne možeš malo reći o tome kakav je to bio post? I kako u... se osjećaš? <laughs> uh, pa eto, ovaj, inače nisam ovako mršao mršav. <laughs> ovaj, ovaj, na postu sam izgubio 10 kila, znači 21 dan sam bio samo na uh, svježnim sokovima. Čekaj, čekaj, izgubio si 10 kilograma u 20 dana? U 21 dan, da. Slušate žene, slušate ovo. <laughs> tako da, ovaj, da, bio sam na, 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 svježim sokovima, znači ne iz blendera, nego samo sokovnik. Znači ne smoothie, nego baš ne svježi, smuti, svježi, Da, zato što probava ne smije raditi. Uh, I bilo je možda drugi, treći dan malo krize, ali ovaj, ništa posebno. I to je, uh, mogu reći, najbolje moje spiritualno iskustvo do sada. Zato što ovaj, ja sam dosta postigao promjena sa tim meditacijama, vježbama disanja i sve. Ali koliko su mi za vrijeme posta poslale meditacije i te vježbe još dublje, mm -hmm. nevjerojatno. I znači došao sam još jedan dublji dodir sobom i ovaj, mogao sam komodno ga i nastaviti, ali eto, došao sam ovdje kod roditelja ovaj, u Dalmaciju pa ovaj... E, nije e to. Pa <laughs> ajde, odaj, a bilo je dovoljno. Ali sad krećem dalje sa sirovom isklonom zato što mene zanima istraživanje. Inače sam vegetarijanac, da? dugo. da, godine. da. Uh, ali me, ka, ljudi pričaju ne za o vegat, veganstvo, sirova ishrana, znači sve te neke koristi toga, ali ja ne želim samo vjerojatno riječ, nego želim iskustveno proći, recimo dati jedno pola godine uh -huh. da vidim kako se moje tijelo odaziva. Jer ti ljudi stvarno koji su na toj sirovi ishrani pričaju da pucaju od snage, od energije i to. Ajde, vidimo kako to izgleda u praksi. Ali šta sam ugotovio ovaj, za vrijeme posta, i to će možda uh, slušateljima biti interesantno. Mm -hmm. Naime, par puta se uh, pojavio malo jači osjećaj gladi. I sad ono vidiš ti sliku, šta bi ti ja sve poisti i tako dalje. I onda se u jednom momentu zaustavio i pita sam svoje tijelo, da li si ti gladno? I dobio sam jasan odgovor, ne. I on sam pitao, ok, ko je onda gladan? Misli, emocije, navike. I to je nevjerojatno kad u biti shvatiš kad jedeš i zašto jedeš. Mi pretežno hranimo emocije. Onda navike i želudac. Najmanje tijelo, odnosno stanice. I taj način nagon po hrani je, pošto je to ajmo reći, ovaj, za nagon za preživljavanje, to je jedan od najjačih nagona. I kad se naučiš kontrolirati taj nagon, onda puno lakše kontroliraš sve ostalo u životu. I taj meni post, znači 21 dan, mi je da toliko dubokih uvida, toliko stvari sam vidio da je nešto nevjerojatno. I mogu reći da taj post preporučujem svakome. To kad si spomenuo, uh, to je velika istina koja je opisana u vetskim spisima da postoji ta vertikala u stvari uh, usta, želudac, spolni organi i sve počinje od usta. Ako imamo kontrolu nad našim jedenjem, imamo automatski kontrolu nad cijelim svojim životom, uključujući i taj seksualni nagon. Znači sve počinje od tu, od svjesnog jedenja. Je Bravo, zato što u biti kad gledaš ovaj, znači što se tiče tog seksualnog naboja, znači te strasti, to, to se dešava znači, u prvoj i drugoj čakri, mm -hmm. znači u tome dijelu. Tu je iz, i, ovaj, taj dio za, za prehranu, znači sve je tu. Da. A oba dva, znači i taj uh, nagon ovaj, za, za, jest i seksualni ovaj, nagon su jaki. I kad naučiš kontrolirati... I se na istom mjestu što si rekao. Da, no? da. I kad naučiš kontrolirati jednoga, jako brzo naučiš kontrati drugog. Postaješ gospodar i drugoga. Bravo, znači uh, nisu ti hormoni i emocije koje tebe vode, nego ti njih usmjeravaš. Mm -hmm. I to je pogotovo, znači mnogi imaju problema s tim ovaj, da? kad im prorade hormoni, da, da. ali ovaj, kako možeš recimo kad naučiš to, znači taj glad, znači tu, ovaj, um, tu težnju kad naučiš za hranom kontrolirati, ja sam osjetio istovremeno da mogu potpuno kontrolirati svoju seksualnu energiju. Zato što je to, prema vedama, isti princip koji oni nazivaju kama ili požuda. Požuda za hranom, požuda za seksom. To je jedan te isti, ista Ist, energija. Samo se na drukčije načine manifestira. Da. da. To je fascinantno. Mislim, definitivno u svim duhovnim tradicijama, učenjima, postima, uvijek visoko mjesto, jel, ovaj, visoku važnost. E, kao alat koji možemo ući, ne, ne, ne kao cilj sam po sebi, daleko od toga, to je glupo, nego jednostavno to je put koji možeš ući u dublju dimenziju meditacije i jednostavno odmaknuti se od tog tjelesnog koncepta življenja, života, je, i malo više shvatiti da smo mi spiritualno biće. Tako je, zato što mnogi ljudi recimo ovaj, idu na post čisto sa, ovaj, sa aspekta tijela, znači da se fizički pročiste. Da, neki detoks ili da smršavaju. Tako je, da, na, razlogom, a u biti ovdje je stvarno tu ulaziš u sebe dubinski znači to je to i i, i, jaka, i, i duša i duh i znači i mental i psiha ma sve znači sve se pročišćava